Onda ti reći, ovo mi to ja već to prošli godine. Ovo, kako zove Lucijana, ova? Uvijek si to slušao, pa ovo sam malo prekrila. Kako? Lucijana. I on slušao Brave pre 2 mjeseca. A tek sad ovdje čuje? A, ovdje pored tu pesmu. Ja idem u Pjaker, jednu je dobru muziku slušaju. Znači stvarno muzika, da? I dobre žene imaju. Pješe muzika, pičke, vrste. Ja sam bio za Sturno rođen. Pjakeru? Če dobra muzika uvijek bude, da? O, vidi. Nemo čak. Jebe slikaš ili snimaš? Aj slikaj. Nemoj. Znaš nek... Tad sam bio pijan i... Nisam, tad sam bio čak i treban. Šta vadiš te ti? Ej, goni majmuni! Šta? Goni. Ajde slikaj, no. Ajde gledaj tamo bare. Ajde. Aj slikaj.